Početni prvenstveni raspored za nogometaše Orjolika nije niti malo ugodan, budući ih nakon županijskog derbija s Marsonijom sutra očekuje gostovanje kod Slavonije. Osim što je udaljenost između Orjevca i Požege mala, slična je situacija i na prvenstvenoj ljestvici. Naime, Orjolik se nalazi na 11. a Slavonija na 13. mjestu, te je između njih razlika 2 boda. Ekipu trenera Ostojića nakon Požege očekuje domaći susret protiv Međimurja, pa se ide u Bijelo Brdo, dok nakon toga u Orjevac stiže Bedem iz Ivankova. Prema tome, vrlo nezgodan raspored i želja je sutra protiv Slavonije izboriti pozitivan rezultat. Da, sljedeći ko idemo Slavoniju na gostovanje, ostali smo bez Barišića koji je u jednom slučajnom duelu razbio glavu, ali to je sve pokazatelj kako su igrači, pogotovo drugo polovreme, htjeli da dođe do pozitivnog rezultata. Nadam se da će se brzo oporaviti, a što se tiče Slavonije idemo igrati nogomet, idemo pokazati koliko vrijedimo i nadam se da ćemo odigrati utakmicu kao što smo odigrali drugo polovreme danas. Trener Ostojić sutra u Požegi neće zbog žutih kartona imati Tomislava Ferića, kao niti Slavena Barišića, koji je protiv Marsonije nakon sudara s Kurbalićem u 33. minuti morao napustiti igru. On je na glavi zaradio 5 šavova, te još uvijek nije spreman za nastup. U prvom dijelu prvenstva u Orjevcu su crveni s 2-1 golovima Gorana Jurića i Stjepana Stubičana svladali Slavoniju. Pa da, sad idemo u Požegu i idemo tam tražiti bodove, pa nam dolazi Međimurje, imamo težak raspored, ali nadam se da će sve na dobro izaći. To je Jozić je novi stari igrač koji je bio u Orjoliku prije i jedino Benković je novi i to je to sve ostalo od prošle sezone. Imali smo, ne znam, možda 3 utakmice i nismo se ni uigrali malo, niti smo imali gdje, mislim i ostalima je tako bilo, nije sam nama, ali eto, prvenstvo je počelo, nadam se da će biti sve dobro. S obzirom da je Varteks jučer u odgođenom susretu s Vukovarom odigrao bez pobjednika 1-1, stoga će utakmicu redovnog 17. kola protiv Marsonije Varaždinci igrati u nedjelju na domaćem terenu. Bijelo-crni su samo 2 boda udaljeni od vodećih, tako da će momčad trenera Roberta Špehara protiv Varteksa tražiti nastavak pozitivnog niza. Podsjetimo samo da je osječki trener, otkako je na klupi Brođana, do sada osvojio 13 od mogućih 15 bodova. To znači da su pod njegovim vodstvom izborene domaće pobjede nad Koprivnicom, Bjelovarom i Orjolikom, te gostujuća u Vukovaru, dok je bod osvojen u Ždralovima. Osim toga, u tih 5 utakmica Bijelo-crni su primili samo 1 gol, i to u prošlom kolu od Orjolika. A to je taj problem baš zbog tih priprema gdje smo trenirali na snijegu, ledu, pa smo išli u dvoranu na parket, dečke bole i tetive i lože i evo, ako smo izgubili Mišić, to će biti zaista veliki hendikep. Prvi 45 minuta je bio jedan od najvažnijih igrača gore, ali imamo ove druge dečke, nadam se da će sve biti u redu s njim. Gledamo sebe, idemo od utakmice do utakmice, mi znamo da smo krenuli sa 7. mjesta, da neće biti lako i najvažnije je da mi pobjeđujemo, a drugima želimo sreću. Špeharu se u konkurenciju za momčad nakon što je odradio kartone vraća Almedin Bundavica, dok sigurno u Varaždinu neće igrati Hrvoje Mišić, koji je protiv Orjolika u 70. minuti istegnuo preponu. On je u prvom dijelu prvenstva u domaćoj pobjedi nad Varteksom od 3-1 postigao 2 gola, dok je 1 dao Gudelj. Tijekom ovog tjedna Špeharu su se na ozljede žalili Memović, Čanić, Radić, Čubel, Gudelj i Boban, te će se tek sutra vidjeti tko će od njih biti spreman za nedjeljno gostovanje u Varaždinu. A da, imamo tu vraća Bundavica, imamo mi tu još opcija u napadu Gudelja, Bobana i ovi novi dečki što su došli, mislim da ćemo se adekvatno popuniti i mislim da bi to trebalo biti u redu. Bolji je tamo teren, sve bolji su uvjeti, tako da mislim da će ta naša igra doći do izražaja koju posjedujemo. Mislim da će oni isto pokušati na sve načine nas tamo iznenaditi, ali uvjeren sam u svoje momke, u svoje suigrače, tako da ćemo izvući najbolji rezultat. Utakmice 17. kola na trećeligaškom istoku igraju se sutra i u nedjelju od 15 sati.